sadašnji trenutak. Šta je to taj famozni sadašnji trenutak o kojem se toliko puno govori i piše? Šta je taj sadašnji trenutak? Jel se može uhvatiti? Jel se može opipati? Može se osjetiti. Može se doživjeti. Nema nikakve koristi kad govorimo o njemu, pišemo. To se treba iskusiti, doživjeti, uroniti u njega. Jer sadašnji trenutak tako lako pobjegne. Kad je um u razmišljanjima o budućnosti, u brigama, misli na obaveze, moranja, šta ću sutra, kako ću, pravi planove, proračune, nisi u sadašnjem trenutku, u budućnosti si. Isto tako kad je um u prošlosti, kako kažemo popularno, odnosno zaokupljen nekim mislima, sjećanjima, događajima iz prošlosti, tko nam je što napravio, rekao, zašto, kako, zašto meni, zašto se to dogodilo, pa još vrtimo istu situaciju danima, tjednima, mjesecima. U stvari smo tada u prošlosti. Da, tijelo je tu, u sadašnjem trenutku, ali um je u prošlosti i onda možemo reći da smo u prošlosti. Znači, ne živimo punom pažnjom i svojim punim kapacitetom u sadašnjem trenutku. I zbog toga ne živimo ono u 100% svoje energije. Jer, ajmo reći, 50 ili 60% energije nam je u prošlosti, a samo smo tu onako mehanički obavljamo radnje, svakodnevne radimo, ali um je u prošlosti. I kako tada živimo? Na pola energije. Kao baterija kad se isprazni na pola. Kakav je to život? Sigurno nije kvalitetan život. I ono full, onako pun, u potpunosti, kad imamo ono 100% svoju energiju na raspolaganju. Pa kako doći u sadašnji trenutak? Kako ući u njega? Ja namjerno upotrebljavam ove izraze, iako prava istina je da se ne može ući u sadašnji trenutak iz vrlo jednostavnog razloga, jer mi smo već sada, upravo ovog trenutka, u sadašnjem trenutku. Znači, ne može se reći hajdemo ući u sadašnji trenutak, nego bolje rečeno osvijestimo sadašnji trenutak i ono što se u njemu zbiva. I to je način kako da uronimo u njega. To znači biti svjestan, budan svega što je oko nas. Promatrat šta se u ovom trenutku dešava i u mojoj okolini i u meni. Osvijestit, promatrat šta se u ovom trenutku upravo sada dešava u meni. Šta se dešava u tijelu? Šta osjećam, doživljavam u nekom dijelu tijela? Kakvo je disanje? I to je najlakši i najbrži način da osvijestimo sadašnji trenutak i ono što se u njemu dešava, obratiti pažnju na svoje disanje, na svoj dah. Kakav je dah? Je li ubrzan ili usporen? Je li udah traje dulje od izdaha ili obrnuto? I samo promatrat, ne osuđivat, ne prosuđivat, to je naročito važno, ne davat neke analize, jer tako se upliče um, nego jednostavno samo promatrat šta se dešava, šta čujem, šta vidim, šta doživljavam u sebi. I na taj način
prirodno umirujemo um. Umirujemo onaj krug misaonih aktivnosti koji često ljudi znaju reći, ne mogu izaći iz ovog kruga, stalno mi se vrte iste misli. E pa ovo je način kako možemo izaći iz tog kruga. Jer kad smo usmjereni na ono što nam se dešava i unutar nas i oko nas, kad nam je pažnja u potpunosti, ali u potpunosti tu, aha, šta se u ovom trenutku dešava u mom tijelu? Jer tijelo ne laže. Tijelo je uronjeno u sadašnji trenutak. I zato nam je najlakši i najbrži način da osvijestimo sadašnji trenutak, da obratimo pažnju na tijelo i šta se u njemu dešava. Jer tijelo ne živi u prošlosti, ne živi u budućnosti. Ono je točno tu, ovdje i sada, prisutno i uronjeno. A glava, u glavi mi možemo biti u prošlosti ili u budućnosti, raditi ne znam koje planove, projekte, biti tamo udaljeni kontinentom, ne znam koliko daleko, ali tijelo je uvijek samo tu, u sadašnjem trenutku i ne može biti nigdje drugo. Zato je ovo najbrži, najlakši i najjednostavniji način. Aha, šta se u ovom trenutku dešava u mom tijelu? Upravo sad. I možemo zatvoriti oči da nam bude lakše i osvijestiti. Aha, šta se dešava u mom prsnom košu? Kakvo je disanje? Šta se dešava u stomaku? Da li se stomak širi kad udahnem? Da li se skuplja kad izdahnem? Je li postoji neki bol? Je li postoji neka senzacija? Šta se dešava u nogama? Kad obraćamo pažnju na svoje noge? Samo kad nas nešto boli. Hajdemo sad obratiti pažnju na svoje noge, na nožne prste, na koljena. Šta se tu dešava? Šta se dešava u prstima, šakama, laktovima, ramenima? Kako se osjećaju moja ramena? Kako se osjeća moj vrat? Aha, kako sam u ovom trenutku? Šta doživljavam? Šta osjećam u tijelu? To vam je najbrži način da uronite u sadašnji trenutak. I tada se dešava nešto fenomenalno, za mene veličanstveno, a to je kad uronimo, ali ono zaista uronimo u sadašnji trenutak, kad smo samo tu prisutni, samo u ovom malom djeliću vremenskom, a to je sada, tada kao na neki način da ulazimo u procjep između misli. Znate, ono, imate jednu misao, ona dođe, prođe, ode, dođe, vidimo je, prođe i puštamo da misli dolaze, odlaze, prolaze, ali kad baš ono uđemo u sadašnji trenutak, kamo to tako nazvat, u stvari uronimo, osvijestimo da smo tu, ovdje i sada, na neki način kao da uđemo u taj jedan prazan prostor, procjep koji je između one prve misli koja je došla i prošla, i dok dođe sljedeća misao, mi se nalazimo u tom nekom praznom prostoru. Koliko god on malo trajao, dijelić sekunde, ali to je dovoljno da ono klik, kao da se zaustavi ta misaona aktivnost. Kao da ste pritisnuli stop na CD playeru i ono samo na dijeliš sekunde je prestalo vrtit CD traka. I ono, u tom dijeliću sekunde se krije takva sloboda, takav predivni osjećaj, da je to se ne može opisati, to se može samo doživjeti i iskusiti. I što je najljepše od svega, kad uđeš u taj procjep, u taj prazni prostor, na neki način on kao da se širi, kao da ekspandira i kao da te obuhvati, i to je osjećaj kao da je prestalo vrijeme postojati. I na neki način, zaista se, kad smo potpuno uronjeni i prisutni u sadašnjem trenutku, na neki način zaista se vrijeme usporava. I to je ono šta govore neki, da mi možemo rastegnuti vrijeme,
da mi možemo zaustaviti vrijeme. Jer vrijeme nije nešto čvrsto, ni fiksno. Vrijeme je samo jedan konstrukt, da ne kažemo sad iluzija. Nećemo sad ulaziti u to. Ali vrijeme zaista, to se zna. Ovisi o našoj percepciji. Svi znamo ono kad nam je nešto lijepo, ugodno, da želimo da traje što dulje, tada nam je, tada brzo prolazi vrijeme, a ne želimo. A kad radimo nešto dosadno, što ne želimo, tada kao da ono minuta traje vječnost jer želimo da što prije prođe. Znači, to je istina. Vrijeme, odnosno percepcija vremena, ovisi o nama, o našem subjektivnom doživljaju. Znači, vrijeme nije nešto čvrsto. Znači, stvarno kad uđemo, uronimo potpuno, ono kad smo potpuno prisutni u sadašnjem trenutku, mi smo kao u jednom prostoru praznine. Prostoru koji se širi i kao da se vrijeme zaustavlja. I to je predivan osjećaj. I to je predivno stanje uma. Nema one užurbanosti, nema onog moranja, nema onog kruga misa, ono koji se stalno okreće kao hrčak na svom kotaču. I to se zove prisutnost. Svjesna prisutnost. I tada si svjestan svega što se događa oko tebe i u tebi i možeš tada i raditi nešto i djelovati iz tog stanja, iz tog prostora. A zamislite kad radite iz tog prostora svjesne prisutnosti. Kad obavljate čak i uobičajene radnje kućanske, neke možda koje su vam dosadne, jer ih uvijek radite jedne te iste, ali kad radite iz tog stanja svijesti, kad radite iz te prisutnosti, tada sve što radite je ono, pjesma, lakoća, radost, uživanje, jer pristupaš tome kao da vidiš to po prvi put. Pristupaš nekako sa onim dječjim čuđenjem, znatiželjem. Zaista kao da to vidiš po prvi put. I uživaš to radit, uživaš to obavljat. Zaista je moguće i živjeti, i raditi, i djelovati iz tog stanja svijesti, iz tog stanja prisutnosti. Pa zašto da ne pokušamo? Vrijedi. Vrijedno je toga da to vježbamo, da to prakticiramo, da dođemo u takvo stanje svijesti i takvo stanje prisutnosti. Zaista je vrijedno svakog truda i svakog uloženog vremena, jer tada je život veličanstven. Nema dosade, nema monotonije, nema moranja, nema grča, nema stresa. Tada se svaki stres anulira kada živimo iz tog stanja svijesti. Pa ja vam to želim. Želim vam što više svjesne prisutnosti i da živite iz tog stanja svijesti. I želim vam unutarnji mir. Pozdrav, bok!